ljudi sa prosjekom noćenja 6 do 7. Znači, dignit ćemo se preko 4000. Hrvatska televizija i Eurosport osigurali su prijenose ne samo za našu domovinu, nego i za 90 zemalja svijeta. Da, veliki je to broj zemalja koji će direktno prenositi sliku iz Splita. 90 država je otkupilo pravo prvenstva prenosa, a gledanost je cirka 75 milijuna ljudi. Slika je to koja će obići svijet, naravno i slike Hrvatske i Splita. Da, napravili smo veliku promociju, napravili smo lijepe kadrove u najavnim spotovima koji će se vrtiti na Eurosportu. Da se je išlo u komercijalne uvjete, ta minutaža koja je zastupljena na Eurosportu bila bi cirka 800 tisuća eura. Što se tiče turističkih djelatnika, turističkih zajednica, u ovome trenutku grad Split će od same manifestacije ostvariti cirka 3,5 tisuće noćenja, a nadam se da će poslije finalne prijave se taj broj i povećati. Grad Split je imao više velikih takmičenja, ali ove godine ovo je sigurno najveće. Mislim da i u odnosu na prethodni period je ovo daleko najveće takmičenje. Jedan sport koji u Splitu je poznat, ali ipak ne naravno kao neki drugi sportovi, ovo je prilika da ga se i prezentira na pravilni način, da ga se propagira, a posebno zato što mi se čini da je u vrhu hrvatskoga dizanja ipak Split prilično dominantan. Mi smo uložili, ali mislim da ćemo puno više zaraditi. I u propagandnom smislu, a i u direktnom smislu, jer 3,5-4 tisuće noćenja plus oni koji će ostati, koji će se vratiti, sigurno je nemjerljivi rezultat, doprinos ovoga prvenstva turizmu grada Splita. Mislim da je uz atletiku dizanje utega i jedan od najstarijih olimpijskih sportova, evo Boško kaže da je, i da ima i u našoj domovini dugu tradiciju, isto tako da su naši sportaši ostvarivali jako lijepe sportske rezultate u dizanju utega i u ovom drugom smislu i mimo sportskog, svakako i za promociju Splita, Županije Dalmacije, cijele Hrvatske, jako je bitan. Tako da će ove naše lijepe slike, što je rekao mladi gospodin i kanjona Cetine i otoka i svi drugi naših ljepota obići, znači brojne europske, a i svjetske države, čini mi se negdje 80-ak našim sportašima, od srca želim puno, puno uspjeha i da ovo prvenstvo završi u najboljem mogućem smislu. Ima spoj mladosti i iskustva što se tiče u ženskoj konkurenciji. Imamo cure od 15 godina, 16, 17, 18 i tri iskusne djevojke iz Osijeka, od kojih najviše očekujemo, a ove mlade su tu da bi se žensko dizanje proširilo i da bi se populariziralo i nadam se da će neka od ovih u budućnosti napraviti neki vrhunski rezultat. Što se tiče samoga plasmana, ovih iskusnih Mihajle Kruljac, te Šojat i Tihane Majer, nadam se da će makar jedna biti u A finalu. Što se tiče muške konkurencije, za sada je prijavljeno 7, još jedno mjesto je otvoreno, to ćemo vidjeti, imamo još vremena u 3. mjesec, možda ćemo nekoga još ubaciti. Za sada po ovim prijavama što smo vidjeli preliminarnim, Georgije Bogojević u kategoriji do 56 kg je u A finalu i Amar Musić, nadam se da on je tu na granici i da će biti isto u A finalu. Imali smo više puta, imamo kontinuirano posjete tehničke komisije EVF-a, znači Europske dizačke federacije, direkcije Eurosporta, European Broadcasting Networka i tako. Oni su izuzetno zadovoljni svime što su do sada vidjeli, svime što smo do sada napravili. Sve njihove minimalne tehničke uvjete smo više nego zadovoljili i svi komentari su jako, jako pozitivni. Gledajte nas na Hrvatskoj televiziji od 2. do 8. travnja i navijajte za nas. Europsko prvenstvo u dizanju utega u Splitu.